ukoliko bi brzinu kretanja uvećali 3 puta, a broj časova umanjili isti broj puta, odnosno 3 puta, šta bi se dogodilo? 15 puta 3, 45 km na čas bi se kretao, ali bi vozio samo 1 čas, ukupno bi prešao 45 km. Ako brzinu umanjimo 3 puta, brzinu kretanja umanjimo 3 puta, a vreme produžimo, odnosno uvećamo ga 3 puta, šta će se sada dogoditi? Pasteva će se kretati brzinom od svega 5 km na čas, ali će voziti 9 časova, pa će preći takođe 45 km. Ovo svojstvo zove se svojstvo stalnosti proizvoda, te ako je A puta B jednako C, ukoliko jedan činilac uvećamo neki broj puta, a drugi činilac umanjimo isto toliko puta, proizvod ostaje nepromenjen. Pa da naučena pravila primjenimo na zadatak. Šta će se dogoditi sa proizvodom ako pod A prvi činilac uvećamo 5 puta? Ako se prvi činilac uveća 5 puta i proizvod se poveća 5 puta. Pod B, ako drugi činilac uvećamo 7 puta, ako se drugi činilac uveća 7 puta i proizvod će se uvećati 7 puta. Pod V, ako se prvi činilac uveća 5 puta, a drugi činilac uvećamo 7 puta, šta će biti sa proizvodom? Pošto se prvi činilac uvećao 5 puta i proizvod se uvećava 5 puta, ali drugi se uvećao 7 puta, pa će se proizvod uvećati 7 puta, što znači ukupno će se uvećati 5 puta 7, 35 puta će se uvećati proizvod. Veoma je važno da vodite računa o najčešćoj grešci učenika. Učenici najčešće prave grešku, pa izgovaraju prvi činilac uvećamo 5 puta, proizvod će se uvećati za 5 ili za 5 puta. Nije za 5. Za 5 znači plus 5. Za 5 puta ne postoji, jer za znači plus, a puta je množenje. Pravilno je reći proizvod će se uvećati 5 puta. Vodite računa o tome. Prelazimo na drugi zadatak. Šta će se dogoditi sa proizvodom ako prvi činilac umanjimo 2 puta? Ako prvi činilac umanjimo 2 puta, proizvod će se takođe umanjiti 2 puta. Pod B, ako drugi činilac umanjimo 4 puta, proizvod će se umanjiti 4 puta. Pod V, ako prvi činilac umanjimo 2 puta, a drugi činilac umanjimo 4 puta. Pošto prvi činilac umanjimo 2 puta, proizvod se umanjio 2 puta. A drugi činilac umanjimo 4 puta, proizvod se umanji 4 puta. Proizvod će se ukupno umanjiti 2 puta 4, proizvod će se ukupno umanjiti 8 puta. Prelazimo na treći zadatak. Šta će se dogoditi sa proizvodom ako? Pod A, prvi činilac smanjimo 10 puta, a drugi činilac uvećamo 10 puta. Proizvod će ostati isti prema pravilu stalnosti proizvoda. Pod B, ako prvi činilac uvećamo 2 puta, a drugi činilac umanjimo 2 puta,
Po pravilu stalnosti proizvoda, proizvod ostaje isti.